Oca i Sina i Duha Svetoga. Braće i sestre, u ovoj presvetoj noći, Gospod naš Isus Krist prešao iz smrti u život. Crkva poziva svu svoju djecu širom svijeta da se skupe na bdjenje i molitvu. Ako se slušaju riječi i svetkovanjem njegovog tajstva, spominjemo vazme na Gospodu. Imamo nadu da ćemo biti dionici njegove pobjede nad smrću i s njime zauvijek živjeti u Bogu. Pomolimo se. Bože, po svome Sinu ti si vjernima svojim dao oganj svoga sjaja. Blagoslovi ovaj novi oganj. I po vazmenom slavlju ražari u nama živu želju za tobom, da čiste duše prispijemo na blagovečne slave po Kristu Gospodinu našemu. Krist jučer i danas, početak i svršetak, alfa i omega. Njegova su vremena i vjekovi, njemu slava i vlast, posve vjekove vječnosti. Amen. Svjetlo slavno uskrsloga Krista raspršlo tmine pameti i srca ljudi.